Jedna se korisnica prisjetila dvije sestre koje je čuvala i koje su bile pristojne i drage djevojčice, no morala im je prije spavanja obećavati da ih bijeli muškarac neće posmatrati dok spavaju. Dadilja je pitala oca zna li o čemu one pričaju, no on ih baš nije utješio rekavši da ne mora brinuti i da samo pričaju o duhu koji živi sa njima u kući. Jedan se muškarac susreo sa prilično uznemirujućim ponašanjem šestogodišnjeg dječaka kojeg je čuvao, a koji se u prisustvu roditelja ponašao savršeno, no, kada nisu bili u blizini, dječak mu se unio u facu i ljutitim glasom rekao da će mu počupati sve trepavice jednu po jednu, ako mu ne dozvoli gledati film na televiziji. Dadilja koja je provela duži niz godina sa jednom djevojčicom ispričala je situaciju od koje joj se sledila krv u žilama. Naime, curica nije htjela sama na kat u stepenice jer se previše bojala, a dadilja je rekla da se boji da će u sobi biti muškarac. Ona joj je pokušala objasniti da sigurno nema nikoga, a muškarac kojeg ponekad vidi je vjerovatno njezin otac koji je povremeno provjeri je li pokrivena, je li sve u redu. Međutim, dijete se nije složilo, rekla je da nisam u pravu jer je taj muškarac visok i mršav, a njezin tata je nizak i debeo. Još se jedna djevojčica žalila da vidi ljude kojih nema, te je rekla da su neki stranci ispod trijema, uključujući njezinog brata kojeg nikada nije upoznala jer je bio mrtvorođen. Ista je ta curica svojoj dadilji jednom prilikom rekla da je gospodar želi vidjeti u paklu prije nego što se okrenula i pobjegla. Ako gledate horror filmove, lako je moguće da će se dogoditi neka situacija koja će vas prepasti. Upravo je to doživjela dadilja koja je na prizemlju gledala hororac kada se dijete spustilo sa kata. Pogledalo je ravno u oči i reklo, želiš li umrijeti? Dijete su potjerali natrag u krevet, a dadilja je sa prijateljem nastavila gledati film. Nakon doslovice pola minute, dječak u filmu, koji je bio otprilike iste dobi kao dijete koje je čuvala, izgovorio je apsolutno iste riječi majci na filmu. Jedna se dadilja prisjetila kako je djevojčica koju je čuvala uperila prst u nju i rekla umrijet ćeš 27. svibnja, nije rekla koje godine. Zapravo su mnoge dadilje imali su iskustva sa djecom koja vide duhove ili izmišljene prijatelje. Jednog su dječaka našli kako šutke i nestrmice gleda u zid, a kada su mu rekli da legne, on je rekao nemoj razgovarati sa njim dok se igra. Jedna se djevojčica požalila da mora ići kući, premda je već bila doma. Kad ju je dadilja pitala šta je time htjela reći, samo je pokazala prstom prema stropu.